Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Dobro večer, dobro večer, dobro večer, dobro večer svima. Evo, konačno smo eteru, malo se odužilo, jer smo po uzoru na najbolje američke late night showove htjeli u studiju imati živu publiku, publiku koja ovako iskreno i oduševljeno plješće, pa je potraga za takvom publikom potrajala i evo, konačno, nakon dva mjeseca je nismo našli, pa stanje nacije može početi. Svima preporučam jednu crticu. To je ustavni udar. To je ustavni udar. To se nikad u Hrvatskoj nije dogodilo. Hrvatski narod je pobuna. Eto, nema boljeg početka emisije nego s pozivom predsjednika Republike na pobunu. Ustavni sud odbio je zahtjev za referendum o izmjeni Ustava kojeg je potpisalo 400 tisuća ljudi. 400 tisuća glasova, to je preko 20% na redovnim izborima. To je ogromna sila. Ajmo silo, ajmo Matije Gubci, ajmo Matije Ivanići, padaj silo i nepravdo, gdje ste Zrinski i Frankopani, Jelačiću, Bane, predsjednik vas zove, zove, zove svoje sokolove. Pobuna na brodu Bounty bit će ništa sprem ove koje se sprema na Zvonimirovoj lađi. Predsjednik će preuzeti kormilo i sve su opcije otvorene. Kakvu opciju imam? Ovako, po zakonu nemam, ali imam druge opcije. Neka strepe, pravda dolazi. Neka strepe, pravda dolazi. Kada ustavni suci otvore frižider, neka strepe. Tko zna ili što ostalo od ručka. Neka strepe kad uzimaju gazirani sok, nikad ne znaš ili ga netko malo prije promučkao. Neka strepe kad koriste soljenku, možda je netko očarafio. Nek strepe ako su ostavili upaljena svjetla na automobilu, tko zna hoće li ga moći upaliti. Predsjednik zapravo nema nikakve opcije, ne može ništa učiniti, neće biti nikakve pobune, ali neka strepe. Ako nema bune, možda bude bunike. U toj euforiji bune i bunike kao prva nevina žrtva pao je gospodin Božo Petrov. Da je 400 tisuća ljudi procijenilo da od sada smatra da su krave ljubičaste. One su ljubičaste. Tako je, ako 400 tisuća ljudi kaže da su krave ljubičaste, onda su krave sigurno ljubičaste. Ako kažu da je nebo žuto, a sunce je blu, onda je tako. Sve kako rabi, samo kad si tu, o Božo Blue.